Tezge kakanjske zelene pijace po običaju su pune u ovo doba godine. U ponudi je sve što je neophodno za pripremu zimnice, paprike, patlidžan, kupus, karfiol, grah i ostalo povrće. Hafiza Osmanbegović godinama dolazi na zelenu pijacu i kupcima nudi različite proizvode, a u ovom periodu njene mušterije su najviše zainteresovane za sezonsko povrće. Pa traže paprika i fafaroni, i zeleni paradajz, korišoni, krastavce, naravno to traži, a ono što imam, imam, a što nemam, idu dalje, naravno. Jer pa ne možemo sve imati na stolu. Neko nešto proizvodi, neko nešto. Bijeli luk isto proizvodim, ja što je proizvodim, to je sve na stolu moje. Sigurno domaći. Ja ne kupujem ništa, samo svoje, dolazim zim, dolazim ljeti, imam kokoš i svoja jaja, sve svoje domaće donesem. Hafiza naglašava da su prodavci bili prisiljeni povećati cijene svojih proizvoda, jer kako ističe sve je poskupilo, te su se morali prilagođavati trenutnoj socijalno-ekonomskoj situaciji. Cijene su ove godine malo povećane. Zato što je sve povećalo, povećali smo i mi naravno. Evo recimo kukuruz je lani bio pola marke, a ove godine marka. Tako paradajz isto evo tri i krastavce, paprika tri, dvije i po kako koja paprika, tako da smo i mi s cijenama malo povećali, zato što mi ulog više smo napravili. I radili naravno, valjao to sve uraditi i krompir isto dvije marke, pa vidit ćemo kako će biti za zimu. Ali dobro je, opet, ja sam prezadovoljna. U neformalnom razgovoru s kupcima neki od njih su istakli da su cijene visoke, te nisu bili raspoloženi govoriti za našu televiziju. Ipak, jedan od kupaca je odlučio s nama podijeliti šta je to što planira kupiti na pijaci. Paprika, paradajza, svega, da bude jeftino. Kako su cijene? Ma, ima jedno po tri, ima i po tri i po i... Kupci koji dođu na Kakanjsku pijacu mogu birati ponude domaćih proizvođača, nakupaca ili preprodavača. Kvalitet cijena i porijeklo proizvoda često su presudni kod izbora. S druge strane, poljoprivredni proizvođači iz godine u godinu vode borbu sa nekontrolisanim uvozom i cijene svojih proizvoda nastoje uskladiti sa nametnutim cijenama robe iz uvoza. Kupovna moć stanovništva često uslovljava i sužava izbor. Na kraju treba reći da je današnja pijaca bila jako dobro posjećena, a pored toga primjetna je bila i bogata ponuda na tezgama Kakanjske zelene pijace.